ulažemo 100 dolara u 5 kriptovaluta i zato ostanite do kraja da vidite što ćemo danas kupiti. Ovo je već u nizu, 39. petak, mi smo na lijepih 3900 uloga. Svaki petak dokupljujem nešto što procijenim da trebam dokupljivati i moj cilj je 52 petka kupovati kriptovalute, pustiti taj portfelj da vidimo kako će se on ponašati jednom kada i ako se dogodi onaj ludi bull, koliko će mi donijeti profita. U ovom trenutku smo već u profitu, volio bi da nismo. Vi ste na kanalu Kripto teme, dragi prijatelji, dragi gledatelji, ako vas zanimaju kripto teme i kriptovalute, a još niste, možete se slobodno pretplatiti na ovaj kanal, svakodnevno donosimo najnovije vijesti iz kripto svijeta. Ako ste član kanala, vidimo se večeras u 8 sati, zato jer u 8 sati imamo live stream. I naravno, www.kriptoteme.io je naš portal na kojem prenosimo svakodnevno najnovije vijesti iz kripto svijeta. Nemojte propustiti i tamo ispratiti što ima novoga. Ovu rubriku ćemo odraditi preko mjenjačnice Bybit. Bybit je među top 10 najvećih svjetskih mjenjačnica. U opisu ovog videa dolje čeka vas link preko kojega možete napraviti nalog i kupovati, prodavati, čuvati, slati, primati, što god želite. Evo, kao što vidite ovdje gore, 4244 dolara trenutno, što znači ovo je 39. epizoda, 344 dolara smo u ovom trenutku u plusu. Moja prva kupovina danas biti će ICP, za 10 dolara dokupiti ICP-a. Buy confirm, to je riješeno. Idemo dalje na sljedeći, to će biti Matic, 10 dolara dodati. Buy Matic, XLM ćemo danas malo više. Tu ćemo staviti 20 dolara danas. Volim ovaj projekt, baš ga volim. Moram reći, ljudi, sve ovo što kupujem je samo moje vlastito mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet, nije nikakav nagovor na kupovinu. Kripto tržište je rizično. Vi uvijek za sebe radite vaša vlastita istraživanja. Sada moja najveća kupovina danas biti će 40 dolara. Cardano je lijepo skočio na 0,32. Pogledajte što znači vjerovati konstantno. Međutim, mislim da je Cardano tek na svojim počecima i zato danas 40 dolara buy Cardano. Idemo dalje. Što ste mislili da ćemo zaboraviti na Tatu? Vidi ga, 34.500 trenutno za 20 dolara buy Bitcoin. ICP čekamo da nam prođe. Ovdje vidim da nam order nije prošao. Cancel. Vratit ću se na ICP još jednom da ga zaključimo. Buy ICP, buy. Order je prošao, potrošili smo svih 100. Evo trenutno stanje, 4246. Jako sam zadovoljan sa trenutnim stanjem. Naravno, dobro smo se pozicionirali sa Bitcoinom. Cardano je tu po snazi najjači, drugi. Iako mislim da će mi Cardano u ovom portfelju zaraditi najviše, međutim vidjet ćemo, 2000 komada, nije loše. Onda imamo Fantoma, XLM-a, Link, Ethereum, ICP, Matic, Algo, Ape, XRP, EGLD, ARB i HBAR, nešto simbolično. Vidjet ćemo u kojem pravcu će ići. Vas ću svakako pozvati, ako još niste, najnovije vijesti. Kliknete ovdje i vodi vas direktno na naš portal kriptoteme.io, a ovdje su vam nova videa, stara videa, nemojte što propustiti. I vidimo se večeras u 8 sati za članove. Veliki pozdrav!